Toni Marošević bio je jedan od onih koji su Radio 101 učinili legendarnim. Uvijek ispred vremena, prvi koji se javno usudio govoriti o homoseksualnosti. Izvolite, Frigidna utičnica. Emisija Frigidna utičnica bila je za ono vrijeme revolucionarna, za mnoge čak i skandalozna. Tematika homoseksualnost, ali i više od toga. Prvo pitanje u prvoj Frigidnoj utičnici dežurnoj filozofkinji koju smo imali tamo bilo je kad će propast komunizam. Prvo u vijestima na stranim jezicima, a onda i u emisiji Natrag u Europu s njim je 9 godina radio Petar Holanda. Osim radija, Tonija je privlačila i televiziju. Ako se sjećate, to je bilo još ranih 90-ih kada je na OTV-u krenula audicija, ona famosna. Dakle, to je bio nekakav svojevrsni reality show. Poliglot je erudit, zagrebačka ikona, posljednjih se godina prilično mučio, i profesionalno i privatno. Ono što je zapravo tužno i može biti sram većinu nas, djecu sa Radija 101, je to da je Toni umro u siromaštvu, da je Toni radio na pragu 70-ih jer od svoje mirovine nije mogao živjeti, a posljednje što je pokušavao, kako čujem jučer, od vlasnika 21. stoljeća dobiti novac koji je zaradio. Toni Marošević mnogo je pisao o Zagrebu. Možda jednoga dana Toni u Zagrebu dobije ulicu. Možda se netko sjeti čovjeka koji je baš Zagrebu pokazao kako biti hrabar u doba kad to nije bilo baš tako lako.